A sada vam pokazujem kako da nanesete eyeliner uz pomoć četkice i sjene. Ponovit ću postupak da vam bude jednostavnije. Ja ovdje već imam nanešen eyeliner, tačnije sjenu. Krećete od unutrašnjeg dijela oka ka vani. S očnim dijelom četkice krenete od unutrašnjeg dijela oka ka vani. Ukoliko ste negdje pogriješili ili mislite da ste previše izvukli eyeliner, sve se da popraviti. Dovoljno je samo da uzmete malo korektora i usput, uz popravljanje radite i konture. Znači, nanesete ga ovdje i izblendate. I ako želite neku drugačiju boju, nemate u vidu eyelinera, ali imate u vidu sjene, možete ovo iskoristiti kao jednu od metoda i sigurna sam da će vam uspjeti. Tako da ne zaboravite da probate, dopašće vam se sigurno. Ukoliko vam se ovaj video dopao, ne zaboravite da posjetite moj profil i da me zapratite za više ovakvih videa.